Dobro jutro i vama. Dakle, u Splitu je već prilično visoka temperatura, a i prilično visoka koncentracija vlage, bar mi se tako čini, i to je ono zapravo što je najveći problem. U svakom slučaju, dobro vam i ovo jutro želim. A vikend iza nas protekao je, kao što znamo, u raspravama, a ne u uhićenju onih koji misle da je svastika u novijoj povijesti ikome išta dobro donijela. Međutim, nije samo ova opskurna grupa građana sišla s uma. Čini se kako su sišli s uma i mladići koji su subotu navečer u jednom splitskom kvartu provodili igrajući navodno ruski rulet. Posljedica, 21-godišnjak je preminuo na licu mjesta. I ovo je posljednja loša vijest za ovo naše prvo javljanje. Dobra vijest vodi nas na Hvar. Tamo se naime otvara prvi azil za napuštene životinje, preciznije za pse i mačke na našim otocima. Vjerovali ili ne, često se dogodi da turisti zaborave svoje bivše kućne ljubimce povesti sa sobom na povratku sa ljetovanja. U svakom slučaju, dobra vijest za životinje i dobra vijest za sve one koji bi htjeli udomiti neka od ovih nevjerojatnih bića. A nevjerojatna slika ostala je iza 3D art festivala koji se ovoga vikenda održavao u Splitu. Riječ je o iluziji trodimenzionalnog prostora stvorenog suhim pastelama. Naime, takvi festivali su vrlo česti u svijetu, a ovome, na primjer, uz profesionalne umjetnike organizacije Udruge Start pridružili su se učenici i studenti likovnih umjetnosti. A unatoč tome što je evo sezona zapravo počela, jedino što za danas možemo izdvojiti od događanja u gradu, to je revija urbane kulture. Idućih par dana održavat će se ovdje u ovom parku poznatom kao Park Jardin. Ove sezone Park Jardin nenadano je postao jedan od najomiljenijih gradskih okupljališta. Eto, toliko od nas za sada. Mi se vidimo uskoro i javljamo vam se s ceste. Daleko, daleko. Dobro jutro, dakle, još jedan put iz Splita. Mi se javljamo sa ceste kao što smo obećali. U blizini ribarnice i tamo jesu stradale ribe, ali nije to tema naše priče. Tema naše priče je kao ribe. Kako je žena koju smo upoznali, jer je u našem portu Hrvatske televizije, pitam je li mora prijaviti pretplatu, a da nema televizije. Pa si, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dakle, evo rekla sam kako ste, upoznali smo vas jer ste došli prijaviti, dakle, pretplatu Hrvatskoj televiziji, nemate televiziju. Pa ja sam pitala, moram li u toj... Mi smo zapravo pretpostavili da je to zbog toga što ste, zemlja vašeg porijekla je Švicarska. Dakle, vi ste iz Švicarske, godinu danas ste tu u Splitu, odnosno nešto više putujete po Hrvatskoj, zato tako dobro govorite hrvatski. Već od 2008. dolazim, kao i prošle godine sam došla u drugi mjesec. Mm-hmm. Smjela sam 3 mjeseca bez boravka. Mm-hmm. I onda sam prijavila privremeni boravak i bilo je dosta komplicirano. Ali... Uglavnom, vi ste se uhvatili u koštac sa hrvatskom kompliciranom birokracijom. Pa je. Zato da bi mogli svirati na ulici. Zato što mogu ovdje živjeti, to mi je bio višegodišnji san. Uh-huh. I, zašto Hrvatska, zašto Split? Teško je to baš ovako objasniti, stvarno. Uh-huh. To je nekako duga priča, to je jako osobna priča i teško je to objasniti zašto baš... Hrvatska sam nekako znala da... I onda sam zavoljela Split, sprijateljila se s puno ljudi ovdje i... I uglavnom sad svirate tu na ulici. Recite mi kako vi svi nosite s ovim našim mentalitetom. Kažu za nas da smo teški ljudi, grintavi, da nam svašta nešto smeta. Dakle, ste li vi primijetili? Ali nije istina. Ne. Puno su ljudi ovdje i opušteni. Puno opuštenije nego ja sam. Ja se prebrso ponekad brinem oko sitnica. Mm-hmm. Ali inače sam jako pozitivna osoba. Ja sam jaka vjernica, idem na misu skoro svaki dan. Uh-huh. I vjera me nosi kroz sve poteškoće. I onda je tako je lakše, pustite tako se. Je lakše i tako je puno lakše. Ja sam optimistična. I kako ljudi reagiraju tu na vas? Zapravo ovdje ima jako puno stranaca, pogotovo sad kažete i sami da je turista sve više u gradu. Kako reagiraju? Je li uspijete vi napuniti taj vaš šešir? Pa je, imam, jer sam morala otvoriti obrt da dobijem boravak i zbog toga imam one obaveze platiti. Ona je zdravstveno, mirovinsko, pore, sve. Uh-huh. I podstanarstvo. Uh-huh. Uspijem. Ali pretplatu ne morate plaćati ako nemate televizor, tako da to smo riješili. Pa onaj ne radi. Ili ne znam kako radi. To je, ali to nije moj, to je od tamo gdje živim. U svakom slučaju ovdje ste sretni, ne žalite zbog svoje odluke. Tu ćete ostati dalje.
U Božjim je rukama, to kažem, ali ja se nadam, ja sam, sretna sam ovdje, je, ide mi. I mogu, stvarno, ljudi su meni nekako rekli, neki ljudi su bili malo kritični, pa neć, zašto ideš ovim legalnim putem, da, da sve prijaviš i to ovako radiš, otvoriš obrt, ili zašto to uopće radiš, nećeš moći prekriti sve troškove, ali nekako sam uspjela. Hvala vam, Katrin. Evo, dakle, naučili smo da se kroz birokraciju treba proći, naučili smo kako je optimizam zapravo rješenje za sve naše probleme. Evo, mi de facto se pozdravljamo s vama i molimo Katrin da nastavi sa svojom pjesmom. Pozdrav. A to još nastavno. Mala ptica leti. A to je dobro, ona. Drugi dio je baš o ovome. Slušaj sada ovu priču. Što se ne dogodili. Meni se to sad sveći.